Uz već provjerene emisije, talk showove i program uživo, ove jeseni na Dubrovačku televiziju stižu i neki noviteti i iznenađenja. Jedna od njih je emisija koja na televizijske ekrane vraća potpunu demokraciju. Glas naroda je kontakt emisija uživo. Razlika između te emisije i svih drugih emisija na drugim televizijama je što tu ne dajemo pozornost političarima koji zasjednu 60 minuta i samopromoviraju se. Glavnu riječ u ovoj emisiji imat će gledatelji. Dubrovačka televizija odlučila je u sklopu jesenske sheme dati priliku apsolutno svakom gledatelju da sukreira naš program, da određuje ono što je bitno. Željom da se gledateljima ponudi mogućnost da i oni kažu svoj stav o bitnim pitanjima, rodila se ideja o ovoj emisiji. Cilj javnosti ponuditi prostor u kojem mogu koristiti svoje pravo na slobodu govora. Mediji danas plasiraju često dezinformacije i stavljaju u fokus one informacije koje uglavnom se bave privatnim ili političkim interesima. Ova emisija će zastupati opći javni interes, stoga će davati priliku gledateljima da oni određuju koje su teme bitne za našu domovinu i za naš grad. Što se tiče tema koje ćemo obrađivati, ono će biti dnevne, aktualne, političke, ali i društvene. Posebno ćemo se baviti osjetljivim društvenim skupinama kao što su branitelji, osobe s invaliditetom i prava djece. Iako će u Glasu naroda glavnu riječ imati gledatelji, nije zanemariva ni uloga voditelja. Moja uloga u cijeloj emisiji će biti moderirati tu emisiju. Naravno, ukoliko dođe do dezinformacija ili nekakve subjektivnosti, da uputim gledatelju onaj pravi smjer, da uputim na činjenice koje su uistinu činjenice. Dakle, ne može svaki gledatelj iz razloga, ne znam, političke pripadnosti ili bilo koje druge pripadnosti odvesti emisiju u svom smjeru. Ipak moramo raspolagati sa činjenicama. Nećemo dozvoliti u emisiji da budu korišteni fake news ili lažne vijesti od strane gledatelja. Želimo istraživati, tražiti istinu i u svakom slučaju promovirati. Zbog toga posla će biti i za Paska i za gledatelje koji će emisiju kreirati svojim pozivima. U svakom smislu ova emisija je namijenjena svim gledateljima. Ja bih ih od srca pozvao da se uključuju u emisiju, da je kreiraju, da nam ukazuju sve ono što je bitno i da nam pomognu u traženju istine i da u svakom slučaju nam određuju da oni stavljaju na dnevni red one teme koje su bitne za naše društvo. Jedino tako možemo zajedno aktivno participirati u gradnji boljeg društva. U tome se svakako trebate pridružiti i vi, dragi gledatelji, stoga svakako ne propustite prvo izdanje Glasa naroda koji je na programu u subotu u 20 sati samo na Dubrovačkoj televiziji.